Pozivamo vas na Alfu. Alfa je za sve one koji su znatiželjni, otvoreni za nove ideje i koji žele bolje razumjeti život. Svaki susret sastoji se od zajedničkog obroka, videa koji predstavlja kršćanski pogled na temu večeri i otvorene diskusije u kojoj želimo čuti vaše iskreno mišljenje. Na vama je želite li sudjelovati u diskusiji ili samo slušati. Svatko ima mjesto za stolom, bez obzira na vašu pozadinu, obrazovanje ili na vaša uvjerenja. Svi ste dobrodošli. Budite znatiželjni i dođite na Alfu.